Pokupili smo se večeras pod gestom za Crnu Goru u Londonu i porukom uzetom iz jedne od najljepših ljubavnih pjesama, one Njegoševe Noć skuplja vijeka. U toj pjesmi postoje dva stiha koja kao da su posvećena Crnoj Gori, a ne jednoj prelijepoj Peraštanki. Možda je najbliža istini misao da su čarobna ljepota te žene i Crna Gora u Vladićinoj pjesničkoj imaginaciji postale jedne. Ta dva Njegoševa stiha glase: Sovršenstvo tvorenja tajnstvene sile Božije ništa ljepše niti kada niti od nje stvorit može. Istina je gladitvo od Crne Gore i ove mladosti koja se svojima štiti i voli. Bog ništa ljepše stvoriti nije mogao.